tiče vrtića, ja sam mislio da me nećete o tome pitati. Onda pustite tri rečenice. Gradonačelnik je najmanje kriv što je solidarnost i socijalna pravda pala na ispitu kad su vrtići u pitanju. Što nije kad je u pitanju prevoz i što nije u pitanju gradovi u diljem Hrvatske. Jer samo u Zagrebu nije mogao proći imovinski cenzus. Samo u Zagrebu. Zašto? To pitajte svoje kolege, ne mene. A onda tražite od mene kako ću ja riješiti problem koji ste vi proizveli. Vidi Boga. Imam tu malo licemjerstva. Što se mene tiče, ta priča je završena. Nesretan sam što se to dogodilo. Iako je politika nove vlade, naše vlade, fiskalna odgovornost i solidarnost i socijalna pravda s onima koji su na dnu u kriznoj recesijskom vrijeme. Zašto to u Zagrebu nije prošlo? Nemojte mene pitati. Obitelj sa troje članova, ispod 6000 kuna plaća 300 kuna, kao i oni koji imaju 20 ili 30000 kuna. I mene to pitate kako ću ja to riješiti. Pa ja sam nesretan što vi sa 6000 kuna i manje plaćaju 300 kuna kao i mi. A vi tražite svoje novce, a imate primanje 15000 kuna mjesečno. Pa gdje je tu? To je licemjerstvo par excellence. Pa Bog će vas kazniti zbog toga. A 38000, ne pitanje, to je tema, 38000 ljudi u Zagrebu ima primanja ispod 6000 kuna po glavi obitelji, tročana obitelj. I oni plaćaju 300 kuna kao i ovi što imaju novce. U kriznoj recesijskom vrijeme. Jel to pošteno, to moralno, jel to solidarno, jel to socijalno pravedno? Odgovorite sami, to vama na savjest. Što se tiče, dobro ste pročitali. Dobro ste pročitali. Ne znam, jedino što nije srušeno je to, i to sam se čudio kako je prošlo. Ali hvala Bogu, eto prošlo je. U slopu proračuna. Za 2012. da su izjednačili subvencije za privatne, vjerske i gradske vrtiće. Jer znate da je bilo 1500 mjesta slobodno u privatnim i vjerskim vrtićima. 30 milijuna kuna to košta izjednačavanje subvencije. I 30 milijuna kuna će pomoći da uz ove vrtiće što otvaramo sad skoro svako dva tjedna. Od 3 do 5 odgojnih skupina. 6. Jučer smo bili, pomozite mi, malo sam zaboravio. U Velikom Volju. U Resniku smo bili prije tjedan dana, vas nisam vidio. Volio bi da nam se pridružite. Volio bi da nam se pridružite. Onda bi vidjeli kako ćemo to napraviti. Otvaranjem malih skupina, grupa u najudaljenijim i najdislociranijim dijelovima grada Zagreba. Paralelno gledeći vrtić i školu u Vrbanima, sutra u Kajzer, na Kajzerovcu. A jučer otvarajući u Velikom Polju, a prije tjedana u Resniku, a u Novom Zagrebu za 10 dana, doći ćemo do situacije da početkom školske godine sa ponovnutom niko ne ostane ispod crte. To tu zadaću ima kolega Lovrić, kolega Jelović, završava, gotov sam, ali jako je bitno. Pa ako hoćete, ja mogu i prestati. Molim vas, mogu li završiti? Čuo sam dobacivanje iz klupe, vrijeme. Molim. Evo ja prestajem. Svaki put kad neko dobaci, ja ću prestajem.